Opet je okruglih plus 10 za Italiju, 16-6, zadnja minuta prve četvrtine. Gallinari na trici, to... Sa pola gasa Italijani za sad imaju vodstvo sa dvoznamenkastim brojem koševa, ne možemo reći uvjerljivo jer igra Italijana nije uvjerljiva, igraju točno, ostaje dojam koliko... Dosta tih šuteva je preko ruke, teško je to sve pogoditi. Novi skok upisao Gallinari. Paiola. Paiola za Gallinarija, dobra finta. Ima Bahreina. 27-14, smanjili igrači Bahreina. Jer malo prije to ipak nekako mirišalo da će otići na puno veću razliku, ali kad je bio Baskoni i prije toga u Albi, baš nije vjerojatno puno ljudi pomislilo, pa on bi mogao igrati dobro u NBA-u. Eto, dogurao do petorke. Gdje imamo Gallinarija, Gallinari. Ide ovo prema 30 razlike, nema trice za Bahrein. Sad kreće taj run and gun. Promašio tricu Isa, da vidimo hoće li Italijani otići po prvi puta na više od 30.